Poštovani gledatelji, dobra večer. U dnevniku televizije Herceg Bosne donosimo vijesti i događaje dana. Provjerili smo, hoćemo li u ožujku otvoriti pristupne pregovore s Europskom unijom. Za naš dnevnik govori Zdenko Ćosić, izaslanik u klubu Hrvata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Opljačkana filijalna crkva Uzvišenja Svetog križa u Blaževcima kod Tešnja. Ukradeni pozlaćeni vjerski simboli i kutije s prilozima vjernika. Dualni model strukovnog obrazovanja uskoro u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Očekuje se puno više praktične nastave. Predstavljena knjiga Srce zemlje autorice Glorije Lujanović. Govori i o ratnoj sudbini Hrvata središnje Bosne. Hoćemo li u ožujku otvoriti pristupne pregovore s Europskom unijom? Koliko smo blizu, a koliko daleko na tom putu? Je li izgledan dogovor između stranaka vladajuće koalicije oko ključnih zakona za otvaranje pristupnih pregovora? Pitanja su na koje odgovore u prilogu donosi kolegica Olivera Dimač. Ne smije se propustiti prigoda priključenja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. EU put Bosne i Hercegovine nema alternativu. Samo su neki od naslova u medijima i poruka poslani posljednjih mjeseci. Određeni uvjeti na tom putu su ispunjeni, ali ne svi. 21. ožujka je sve bliže, a BiH lideri nakon sastanka u Mostaru bez konkretnog dogovora oko preostalih reformskih zakona. Novinar i politički analitičar Josip Vričko kaže kako mu se čini da smo nakon posljednjeg sastanka BiH lidera korak dalje u odnosu na sastanak u Laktašima, kada je bio djelomice optimista. Čini mi se da kad predstavnici trojke ili takozvanih tih probosanskih stranaka kad se vrate u Sarajevo, da daju drugačije izjave nego li je to slučaj neposredno nakon pregovora u Mostaru ili u Laktašima. Kod gospodina Konakovića, koji je neformalni lider trojke, početna izjava je uvijek dobra. Recimo, on kaže, ne bi bilo fair da mi Hrvatima i dalje biramo hrvatskog člana predsjedništva. Međutim, uvijek ubaci ono ali. A to ali znači iz njegove vizure da je Komšić ilegalan i legitiman, što je apsolutno nespojivo s onim što mi svakodnevno živimo i što vidimo. Dakle, svima nam je valjda jasno da je riječ o čovjeku koji je persona non grata u svim hrvatskim općinama. Dakle, tu sad već ima i općina gdje HDZ nije na vlasti. Tako da pada ona teza da Čović gura HDZ-ovca po svaku cijenu u predsjedništvu. Kad je riječ o usuglašavanju oko dva zakona koja su na čekanju, Zakon o sukobu interesa i Zakon o sudovima, politolog Danijel Vidović kaže kako se čini da je riječ o sitnicama. No smatra kad je riječ o izmjenama izbornog zakona i dijelu koji se odnosi na legitimno predstavljanje, politički akteri iz Sarajeva pokazalo se nisu spremni za iskorak. Kad dođe trenutak da se s riječi pređe na djela, uvijek se traže opravdanja ove ili one vrste, tako da ta priča za sad ne prolazi, a nažalost i akteri međunarodni koji bi trebali moderirati političke odnose u tom segmentu, dati ohrabrenje, ovaj put su izričito zbog nekih svojih interesa bili protiv takvih rješenja, tako da to pitanje ostaje do daljnjega otvoreno. Novi plan za uzimanje hrvatskih pozicija bez volje hrvatskih birača izaziva novu reakciju. Ovog je tjedna Komšić otkrio kako je pronašao svog nasljednika uz riječi kako tu osobu još treba ubijediti te kako misli da ona može pobijediti. Podsjetimo, Komšić na idućim općim izborima nema se pravo kandidirati za hrvatskog člana BiH predsjedništva. Taj njegov istup je zapravo pravi cinizam, cinizam čovjeka koji hoće da kaže ja mogu šta hoću. A to su mu dale te političke okolnosti u kojima nema nevinih. Znači, Komšića je instalirao SDP, onda ga je naslijedio SDA. Dakle, po istoj matrici su birali bošnjačkim glasovima svoga člana predsjedništva.
Kad je riječ o izboru hrvatskog člana BiH predsjedništva, Vidović ističe kako će biti važna procjena bošnjačke političke elite, političkih stranaka i islamske zajednice. Je li im to isplativo ili ne? To je stvar njihove procjene i to će biti tako sve dok se u izborni zakon ne ugrade oni mehanizmi koji će garantirati da hrvatski narod kao konstitutivni narod, kao politička nacija u Bosni i Hercegovini može i treba izabrati svog člana predsjedništva koji će biti izraz hrvatske političke volje. Sastanci i pregovori BiH političkih lidera se nastavljaju, a za Bosnu i Hercegovinu bila bi katastrofa ne otvoriti pristupne pregovore sa Europskom unijom. Nije 5 do 12, kaže Vričko, nego je odzvonilo. O ovoj temi i u nastavku. Kolega Goran Kutle razgovarao je s izaslanikom u klubu Hrvata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Zdenkom Ćosićem. Posljednji sastanak čelnika vladajućih stranaka nije polučio dogovor oko ključnih zakona zatvaranja pristupnih pregovora s Europskom unijom. Vremena je sve manje, a poruke lidera nakon sastanka nisu ponudile neki pretjerani optimizam. O svom ćemo detaljnije razgovarati sa izaslanikom u Domu naroda BiH i članom predsjedništva HDZ-a BiH i HNS-a BiH Zdenkom Ćosićem. Gospodine Ćosiću, dobrodošli u naš dnevnik i recite mi koji je po vama najveći problem, zašto ne može doći do dogovora. Vidjeli smo jučer i reakciju HNS. Dakle, problem je već dugo evidentan. Znači, nedostatak političke volje, problem je političko licemjerje, mimikrija, da načelno svi se slažu da jedni drugima ne trebaju birati predstavnike. Načelno svi se slažu da trebamo usklađivati svoje propise sa standardima Europske unije. Dakle, svi se slažemo da je ovo zemlja ravnopravnih naroda. To je deklarativno. Međutim, kad to treba potvrditi pravim političkim potezom, onda se nađe koliko god hoćete razloga da to ne bude tako. I mislim da je to najveći problem Bosne i Hercegovine, da nemamo političke volje uraditi ono za što se deklarativno zalažemo, a to znači da postoje skrivene politike, da su ove javne politike samo smokvin list za neke druge političke planove koji se još uvijek drže, da tako kažem, u ladicama, ali se za njih priprema teren. Hoćete li insistirati dalje na izmjenama načina izbora hrvatskog člana predsjedništva kroz izmjene izbornog zakona? Vašu stranku već optužuju da time zapravo blokirate europski put. Dakle, mi nemamo izbora. Ne znam zašto bi netko optuživao onu politiku koja traži da se Ustav ove zemlje primjenjuje kroz sve propise, pa tako i kroz izborni zakon. Dakle, Ustav ove zemlje definira i to je temeljno i krovno načelo ovoga Ustava, a to je i potvrdio Ustavni sud, iako bi to trebalo svakom normalnom čovjeku biti jasno, ravnopravnost triju konstitutivnih naroda. Dakle, ako je to ustavna kategorija, ako je to temelj ove države, onda se podrazumijeva da bi svi zakoni morali biti u skladu sa tim načelom Ustava. Dakle, onaj ko to osporava, onaj ko derogira Ustav, onaj ko pokušava na mala vrata uvesti drugačiju konstrukciju Bosne i Hercegovine, može se za njega reći da on opstruira i da on koči svaki, ne samo napredak Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, nego svaki napredak u Bosni i Hercegovini, a ne samo da ga koči, nego još da tako kažem generira unutarnje nesporazume i sukobe u ovoj zemlji. Kako će vaša stranka reagirati ako se izmjene izbornog zakona ne usvoje? Čak ako se i lideri dogovore oko izmjena izbornog zakona, u zastupničkom domu zastupnici trojke ne izgledaju kao jedan skladan politički blok, a iz SDA i DF-a su najavili potencijalno rušenje kvoruma u Domu naroda. Dakle, rušitelji se prije ili kasnije uvijek jave. Oni moraju, ako imaju svoje rušilačke namjere, oni ih ne mogu skrivati. Svaki put kad dođemo
nadomak nekakva sporazuma, onda se ti rušitelji pojavljuju, s tim da oni to pokušavaju umotati nekakve druge, ajmo reći, prihvatljive teorije, ali je potpuno jasno da su oni rušitelji ove zemlje. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Bio je to Zdenko Ćosić, izaslanik u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. A protiv Željka Komšića podnesena je kaznena prijava. Razlog je, kako se navodi, krivotvorenje odluke o izboru hrvatskih generala u okviru BiH oružanih snaga. Prema pisanju medija, Slaven Galić, zamjenik ministra obrane Bosne i Hercegovine, podnio je spomenutu kaznenu prijavu koja je upućena Policijskoj agenciji za istrage i zaštitu te državnom tužiteljstvu. Sporno je to što je suprotno od prijedloga koji je usuglašen u Ministarstvu obrane BiH, ured Željka Komšića promijenio sva imena predloženih hrvatskih časnika, dok su prijedlozi ostala dva naroda ostali netaknuti. Primjerice, u slučaju brigadnog generala Tome Kolende, koji je postavljen za zamjenika načelnika zajedničkog stožera za operacije, iako je po prijedlogu ministarstva trebao biti postavljen u zapovjedništvo za potporu. Time su ignorirani Zakon o obrani kao i Zakon o službi u oružanim snagama, kojima se navodi precizna procedura kandidiranja i imenovanja visokih časnika. Ne ulazeći u problematiku svakog imena posebno koja su bila pitanja ovoga kadroviranja, postavlja se pitanje zašto je predsjedništvo navelo da odluka stupa na snagu bez da je potvrđena kroz parlamentarnu skupštinu. Galić upozorava da je ovakvom samovoljom i kršenjem suspendiran taj zakon. U povodu sutrašnjeg dana neovisnosti BiH u Mostaru je danas upriličen svečani prijem. Domaćini su bili gradonačelnik Mario Kordić i predsjedatelj gradskog vijeća Salem Marić. Dan neovisnosti BiH obilježava se svake godine kao važan događaj u povijesti zemlje. Prije 32 godine građani Bosne i Hercegovine su na referendumu izrazili svoju podršku za neovisnost, suverenitet i nedjeljivost. Nedugo nakon proglašenja zemlja se suočila s teškim izazovima ratom, a i danas vladaju podjele i nesuglasice. Sve ono što je donio iza toga živimo i pamtimo mi svi zajedno. Masu problema, masu nekog nepovjerenja i dan danas i u tom kontekstu sam i rekao ovo. Lijepo je vidjeti ovdje vas sve skupljene, ja imam čast zadnje 3 godine s vama dijeliti ovaj prostor, osmišljavati ovaj prostor i drago mi je da vidim sve vas ovdje svi zajedno i znam kako dišete, koliko volite ovaj grad, koliko ginete za njeg da napravimo bolji grad. Kordić ističe kako je njegov cilj vratiti povjerenje. S njim se slaže i predsjednik gradskog vijeća Salem Marić, koji dodaje kako se zajedničkim odlukama može urediti zemlja onako kako zaslužuju svi njezni građani. Radimo na tome, posebno u Mostaru, da svi jednako doživljavamo svaki pedalj ove zemlje, njena obilježja i jačajmo prihvatanje da na istu polažemo ista prava i obaveze. Brinimo o tome kakva naša zemlja ima ugled i percepciju. Na svečanom prijemu uz vijećnike sudjelovali su i predstavnici kulturnog i javnog života grada Mostara. Kordić se zahvalio svima njima i poručio kako svi zajedno trebaju nastaviti raditi na gradu kakav želimo ostaviti svojoj djeci. Uvijek će postojati ljudi koji možda ne vide onako kako nas većina ovdje vidi Bosnu i Hercegovinu, kako vidi grad i Mostar, kako vidi mjesto gdje će ostaviti svoju djecu da žive. Ali sam siguran u nešto drugo, a to je da nas dovoljno ima u gradu Mostaru razboritih i normalnih, da možemo svi zajedno upravo promišljati i raditi na gradu kakav želimo svoje djece ostaviti, a siguran sam da ga želimo ostaviti u najboljem i svjetlu i u najboljim međuljudskim odnosima i međunacionalnim i međuvjerskim odnosima. Program obilježavanja nastavlja se sutra tradicionalnom šetnjom mladih ulicama grada, pohodom na Forticu kao i posjetom starom gradu u Blagaju. U razdoblju između 18. i 22. veljače nepoznate osobe provalile su u filijalnu crkvu Uzvišenja Svetog križa u Blaževcima kod Tešnja. Ukrali su dio crkvenog inventara, pozlaćeni kalež, pozlaćeni tanjurić i pozlaćeni oltarni križ, te 2 drvene kutije s darovima vjernika. Oštetili su ulazna i 1 pregradna vrata, čime je župi Svetog Ante Padovanskog Sivša nanesena materijalna šteta u ukupnom iznosu od 5.400 maraka. A na današnji dan 1992. godine u Travniku je utemeljena postrojba HVO-a Crne Mambe Ivan Žilić.
32. obljetnica utemeljenja obilježena je na groblju Prahulje. Detaljnije Branka Jukić. U groblju Prahulje posljednje je počivalište zapovjednika crnih mambi Ivana Žilića. Zapaljene su svijeće, izmoljeno opijelo. Za njega, ali i za sve hrvatske branitelje, njih preko 400 koji su dali živote za tako razumljivo pravo, ostati svoj u svomu u Travničkom kraju. 32. godina formiranja postrojbe, jedna je među prvima i mislim jedina postrojba na 500. godinu koja je formirana, koja je svoj ratni put započela sa agresorom Vojske Republike Srpske, završila sa obranom protiv muslimanskih snaga, takozvane armije BiH. Ivan Žilić je Vuka bio zapovjednik te PPM postrojbe Crne mambe, dolaziš iz župe i potkraja Turbe, župa koje su dala 64 branitelja i civila u Domovinskom ratu. On nije nikada zapovjedao iz pozadine, on je uvijek zapovjedao, znači zajedno na prvoj crti sa svojim vojnicima. Marinko Žilić Bukal, Marinko Žilić zvani Brzi, on je isto sa njim bio i dan je danas živ, trebamo ga spomenuti. S njim u akciji je poginio sa pokojnim Bukalom i mali Josip Škulj, zvani Čole. Josip Škulj je imao samo 16 godina, ali je imao srce veliko poput Vlašića, kao i svi ostali pripadnici crnih mambi. Ja moram evo reći kao jedan od ratnih zapovjednika da izuzetno poštujem njihov doprinos tijekom Domovinskog rata, da nikad nisu posustali, da nikad nisu odustali i onog trenutka kad je potkraj okupiran od Vojske Republike Srpske nastavili su da se bore. I znači uvijek su bili ono što su trebali biti, bili su vojnici hrvatskog naroda i vojnici Hrvatskog vijeća obrane. 9 hrvatskih sela pod Vlašičkog kraja stradalo je od takozvane JNA. Gotovo 5000 ljudi je protjerano, a srušene su i 3 crkve, Svete Anije u Potkraju, Svetog Ilije u Koričanima i Svetog Josipa u Turbetu. O ratnoj sudbini Hrvata Središnje Bosne, između ostalog u svojoj knjizi Srce zemlje, govori i autorica Glorija Lujanović. Knjiga je predstavljena sinoć u prepunoj galeriji kraljice Katarine Kosače u Mostaru. Prema riječima autorice, knjiga Srce zemlje tematizira jednu određenu nepravdu koja je u medijskom i društvenom smislu učinjena naspram hrvatskih žrtava rata u Središnjoj Bosni. Knjiga je zapravo nastala kao rezultat nekakvog višegodišnjeg rada u novinarstvu u vrijeme kad sam se bavila istraživanjem ratnih zločina koji su počinjeni nad Hrvatima tijekom sukoba HVO-a i armije BiH. I ona je zapravo, dakle, kao jeli, kroz tu književnu formu progovara o tim žrtvama, dakle konkretnim osobama koje su izgubile nekoga u ratu i na jedan način bavi se tom ratnom traumom i ratnom ostavštinom. Dodala je kako bi voljela da se knjiga doživi na način da se u ljudima probudi neka vrsta međunacionalnog razumijevanja i empatije. Da bismo shvatili danas nečiji položaj, određena politička i društvena i svaka druga ponašanja, važno je da zapravo znamo njegovu povijest, da znamo uzroke određenih situacija. I u tom smislu možda ova knjiga može doprinijeti da se bolje zapravo razumije specifičnost tog položaja. Jedan od predstavljača knjige bio je i ravnatelj Hrvatskog narodnog kazališta Mostar Ivan Vukoja, koji je naglasio kako je riječ o izuzetno značajnom djelu koje će po njegovom mišljenju imati veliki odjek u javnosti. Ono što daje i tom značaju je činjenica da je ona i u sadržajnom, u stilskom, u estetskom smislu vrlo, vrlo visoke kriterije zadovoljila i mislim da će naći svoju publiku kako među čitateljima koje u prvom redu zanima sadržaj, stil i kvalitet nekog teksta, u ovom slučaju eseja i poezije, da će također biti jako, jako zanimljiva i korisna ljudima koje zanima što se događalo s Hrvatima u Središnjoj Bosni za vrijeme rata 90-ih. Prema podacima predstavljenima u knjizi, tijekom Hrvatsko-bošnjačkog rata iz Središnje Bosne je protjerano oko 110 000 Hrvata,
Opljačkano je i spaljeno gotovo 12.000 hrvatskih kuća, devastirano je i uništeno 67 crkava i 74 katoličke kapelice. Ubijeno je 121 dijete. Zdravstvene vlasti u Gazi priopćile su da je u napadu izraelske vojske na ljude koji su čekali humanitarnu pomoć u blizini Gaze ubijeno više od 70 i ranjeno 280 ljudi. S druge strane, glasnogovornik izraelske vojske rekao je kako nema saznanja o granatiranju te lokacije. Glasnogovornik ministra zdravstva Gaze Ashraf al-Kidra rekao je da se napad dogodio na kružnom toku al-Nabusi zapadno od grada Gaze u sjevernom dijelu enklave. Medicinski timovi ne mogu se nositi s opsegom i težinom ozljeda desetaka ranjenih ljudi koji su dovezeni u bolnicu al-Shifa, rekao je Kidra. Svjedoci su za AFP ispričali kako su tisuće ljudi jurile prema kamionima s humanitarnom pomoći na zapadu grada Gaze, glavnog grada na sjeveru teritorija. Palestinci u Gazi rekli su AFP-u posljednjih dana da su prisiljeni jesti lišće i stočnu hranu. Hamas je u priopćenju upozorio da bi incident mogao dovesti do neuspjeha pregovora usmjerenih na dogovor o primirju i oslobađanju talaca. Na danas održanoj sjednici vlade Županije Središnja Bosna preuzeta je između ostalog obaveza nabavke dva uređaja magnetne rezonance za bolnice Nova Bila i Travnik. Također usvojena je informacija da policajci i djelatnici MUP-a svake 4 godine obavljaju zdravstvene preglede. Pa evo, kaže, prošlo je skoro 3 godine kako smo krenuli proceduru nabavke tih uređaja, kaže, bila je neka zajednička nabavka, pa su onda one samostalno to nabavljale. Svaki put je tender nije uspio, svaki put je tender pao, kažem, evo, mi smo onda zaključili na vladi da bi trebalo ovaj dodijeljen iznos vratiti novca onaj, na vladu i ministarstvo će probati zajedno sa uredom za javne nabavke probati nabaviti proceduru. Ova situacija realno će biti bolja čak i za bolnice, jer u biti oni su trebali osigurati dio sredstava za te uređaje iz svojih vlastitih sredstava. Sad će, evo, vlada će preuzeti kompletno financiranje uređaja. Evo, mi se nadamo da ćemo mi probati nabaviti te uređaje, onda ćemo ih kroz vladu i sabor donirati po jedan uređaj bolnici Travnik, jedan bolnici Biloj. Što se tiče sredstava, vlada je trebala dati negdje nešto više od 2,5 miliona i oni su trebali po milionu uložiti. To je ta priča bila između 4,5 i 5 miliona bi trebala biti za te dvije uređaje. Po našim cijenama, kad je se to govorilo za potrebe bolnica. Tako da ja to doživljavam kao dobronamjeran čin federalne vlade da se svi odbini uključe u taj dio, a mi kao ministarstvo unutarnjih poslova to svakako provodimo i mi ćemo postupati sukladno našu regulativu. Tako da, regulativa je ta, to sam malo prije rekao, da smo mi naše policijske službenike, ne znam sad na pamet, da li je to bila prošla, da li pretošla godina, da smo izdali, da mi šaljemo po našem pravilniku. I kad nastupe te okolnosti, da je obvezan ljekarski pregled, mi ćemo ih slati opet. Nevezano za stav, za poziv federalne vlade, mi to svakako uradili. Bosni i Hercegovini nužna je kvalitetna reforma sustava obrazovanja, a jedna od mogućih je i uvođenje dualnog obrazovanja koje se temelji na principu praktične nastave u srednjim strukovnim školama. Županija Zapadnohercegovačka započela je s prvim koracima. Dualno obrazovanje podrazumijeva suradnju između srednjih strukovnih škola i privatnog sektora. Županija Zapadnohercegovačka krenula je s prvim koracima ka uvođenju ovog sustava. Kod nas ima već od CNC operatera, kuhara, frizera, bilo je preinstalateri grijanja klime. Znači, sva ta trogodišnja zanimanja, pored školske radionice, idu na praksu u privatni sektor. I evo što smo sad to unaprijedili, nekim detaljima ovaj zakon što omogućava, znači da ta djeca jasno imaju naknadu za taj dio rada koji obavljaju, a to je se i prije radila taj neki dio praktičnog rada gdje je malo nekad, ovo što sam ispričao, pucalo po nekim detaljima gdje nisu sve strane bile zadovoljne. Sad je unaprijedilo se i na tome radimo i mislim da ćemo se usavršavati dalje. Ova županija je napravila nacrt radnog materijala, a uskoro očekuju i zakonsko uvođenje dualnog obrazovanja. Pred nama sjedi sada jedan aktivan period gdje ćemo sagledati, saslušati komentare sviju i pokušati ovaj zakon napraviti
najbolje što možemo, da bude provodljiv i da dobijemo najbolje rezultate koje možemo. Poslodavci daju snažnu potporu ovoj reformi. Imamo nešto na farmama koji nam dolaze iz sa fakulteta, ali srednjih škola ne još. Nismo do sad bili ni u mogućnosti baš angažirati tako te učenike. Nadam se da je ministarstvo napokon prepoznalo i napore na naše udruge gospodarstvenika iz Posušja koje već 3 ili 4 godine radimo na ovome. Ako ne pratimo trendove, onda smo zaostajemo. Ako zaostajemo, onda nam sigurno perspektiva nije dobra. A potpora stiže iz Europske unije. Mislim da je vrlo važan taj zakon kao primjer. I može ova županija da bude prva županija da ima ovaj takav zakon. Do sad smo podržali 9 škola u Bosni i Hercegovini u iznosu od 4,5 miliona eura i svaka škola u Bosni i Hercegovini može aplicirati na sredstva između 150 i 600 tisuća eura. Idući poziv će biti u septembru, oktobru i nadam se da iz ove županije će aplicirati što više škola. Osnovni cilj ovog oblika obrazovanja je omogućiti mladim osobama sveobuhvatno stjecanje potrebnih vještina za obavljanje poslova učinkovito, samostalno i u suradnji s drugima. Zrakoplovno-medicinski centar, koji će vršiti preglede pilota, osoblja, kontrolora leta i drugog zrakoplovno-tehničkog osoblja, otvoren je u okviru Mostarskog doma zdravlja. Dom zdravlja stekao je uvjete za otvaranje ovog centra po ovlaštenju Uprave za civilno zrakoplovstvo BiH. Zrakoplovno-medicinski centar danas je otvorio svoja vrata, i to u okviru Mostarskog doma zdravlja. Pružat će usluge pregleda pilota, kabinskog osoblja, kontrolora leta te drugog zrakoplovno-tehničkog osoblja. Riječ je o drugom centru ovakvog tipa u Federaciji. Pa, višemjesečni napori su bili iza ovoga, trajna edukacija, jer nije ovo grupa ljudi koja se nitko je, da kažem, ne smije njihovo zdravstveno stanje olako da shvati. To su detaljni pregledi koji se moraju da obavljaju zbog rizika i odgovornosti koja ta radna mjesta podrazumijevaju. Pregledi su jako detaljni, ne kaže se džaba ono zdrav kao pilot. Dakle, nema apsolutno nikakvih odstupanja u bilo kojoj analizi. Mi dakle smo danas ovlašteni za inicijalne preglede, to su vam prvi pregledi prije zasnivanja radnog odnosa i periodične preglede koji su oni zakonom propisani kada ih trebaju raditi. Dakle, neki opći paket koji mora proći osoba koja se certificira jeste laboratorijska analiza, EKG, pregled specijaliste uho, grlo, nos, pregled interniste, RTG pluća, testove na drogu, testove na alkohol, psihotestiranje, pregled neuropsihijatra. Kad kliknemo dakle, da je sposoban, mi imamo dakle, kontrolu, odnosno ovlaštenog liječnika ispred Direkcije civilnog zrakoplovstva koji mora dati zeleno svjetlo da takav jedan čovjek uđe u sustav. Projekt poput ovoga korak je naprijed ka ostvarivanju ciljeva prema kojima bi Mostar trebao postati čvorište zračnog prometa. Ono što daje prednost također je i blizina Centra za obuku kontrolora leta, čime se osiguravaju visoki standardi sigurnosti u zračnom prometu. Ja sam malo prije rekao šta uopće za nas znači aerodrom i kolike napore ulaže grad Mostar i koliko vlada HNŽ-a ulaže u aerodrom, tako da bi nam se otvorili putevi prema Europi. Mi se osjećamo kao da smo dio Europe, a ovo je jedan od načina, znači da napravimo jedan iskorak. I malo prije sam kazao, znači ne može aerodrom sam biti sebi cilj, nego mora imati prateće strukture. Potrefilo se nekako isto vrijeme da smo mi napravili taj potrebni iskorak kad je zračna luka u Mostaru u pitanju, da od 15.4. krećemo sa svim onim najavljenim hubovima koje smo komunicirali zadnjih pola godine. Ovo što se danas otvara u Domu zdravlja Mostar je taj jedan dodatak cijeloj toj priči. Naime, pratili ste u zadnjih pola godine kako i B-Hansa u Mostaru otvara trening centar. Ovo će biti taj medicinski dio te zrakoplovne priče gdje će moći piloti i osoblje koje je vezano u zrakoplovstvo dobiti potrebne liječničke certifikate, preglede i sve ostalo. Iz Doma zdravlja Mostar ističu kako je početna ideja, odnosno misao iza cijele ove priče, bila ponuditi neku novu uslugu kako bi nadomjestili razliku koja se javlja u financijskim sredstvima na mjesečnoj razini.
Osim liječničkih pregleda za osoblje u zračnom prometu, obavljat će se i pregledi za utvrđivanje sposobnosti za kopneni i pomorski promet. Poznata velika robna tržnica u Orašju ima dugu povijest. Nezaobilazno je odredište za brojne građane Orašja, ali i kupce iz susjedne Hrvatske. Tržnica je prije nekoliko mjeseci premještena na novu lokaciju, a naša ekipa je provjerila koliko su promjenama zadovoljni trgovci i kupci. Nakon 5 mjeseci rada robne tržnice na novoj lokaciji u blizini omladinskog doma iz javnog poduzeća Komunalac Orašje, koje njome upravlja, ističu da su zadovoljni odazivom trgovaca i kupaca. Koliko primijetimo, zadržali smo također i veliki broj korisnika štandova, odnosno zakupoprimaca. Imamo posjetitelja dosta, kako i sa i lokalnog karaktera, tako i ovi izvana, najviše iz Republike Hrvatske, tako da smo za sada zadovoljni. Naravno, nova lokacija znači uvijek i neke nove posjetitelje. Ona stara lokacija robne pijace je bila u centralnom dijelu grada odnosno mjesne zajednice Orašja, odnosno i grada Orašja. Ova je sada na drugoj lokaciji, znači privukla je iz ovog drugog dijela u stvari Orašja nove posjetitelje. Velika robna tržnica u Orašju na novoj lokaciji prostire se na 13.000 četvornih metara uz mogućnost za postavljanje oko 150 štandova. Trgovcima je tako omogućeno više prostora za štandove i parking. Što se tiče parkinga, evo, ova treća ulica je dosta rasterećenija nego ona prijašnja lokacija i prijašnji parkinzi, tako da je puno bolje, možemo reći. Što se tiče samog štanda od trgovaca, možemo reći da je i on malo proširen, znači za neki metar, metar i pol otprilike, tako da su oni dobili u stvari više prostor za izlaganje svoje robe. Trgovci su nam kazali kako im odgovara veći prostor za rad u odnosu na staru lokaciju, ali da postoje neki segmenti koji bi se mogli popraviti kako bi tržnica uspješnije funkcionirala. Koliko vi već dugo ovdje dolazite na tržnicu? Više od 10 godina. Koliko ste zadovoljni ovom novom lokacijom u odnosu na staru? Koje su možda neke prednosti? Prostora ima više, ali posao loše. Nema svijeta. Znači, prodaja slabo ide, nažalost. Slabo. Nije loše. Svijet dolazi, potražnja je dosta dobra, nema baš dovoljno robe koliko svijet traži. Ali ima malo ti nesuglasica koje nije nam teren baš dobar. Šljunak, trebalo to malo asfalta staviti. Kod vas prodaja ide? Pa ide, ide. Nije samo meni, svima ide koliko ja vidim. I kupci imaju podijeljena mišljenja kada je u pitanju nova lokacija tržnice. U nečem je bolja, u nečem i nije, tako kažem. Ima prostora više, ali ipak malo mi je ovo i za parkiranje neugodno na cesti. Tako, ne znam, ja ne snalazim se još uvijek. Ovdje mi je manje nego tamo na onoj bilo. Ali opet dobro je sve. Znači, zadovoljni ste ipak? Ja jesam. Koliko dolazite ovdje? Pa onako, ponekad, nije baš redovno. Za trgovce i kupce osigurana je javna česma i sanitarni čvor u prostorijama omladinskog doma, kažu iz uprave Komunalca i dodaju kako je na ovoj lokaciji planirano održavanje tradicionalnog velikog sajma na blagdan Velike Gospe. U Mostaru je preminuo Džemal Kasumović, poznatiji kao Džemo, osoba koja je ostavila neizbrisiv trag u srcu svih Mostaraca. Džemo je svoju popularnost stekao provodeći samoinicijativnu akciju čišćenja na Mostarskoj Trimuši. Čovjek je to koji je unatoč nemaru grada i građana odlučio očistiti pluća Mostara. U njegovu iskrenost i predanost prirodi i radu u više su se navrata uvjerili i novinari prilikom praćenja njegovog aktivizma. Džemo će biti pokopan u subotu 2. ožujka u 16 sati na gradskom groblju Sutina. To je bilo sve u dnevniku televizije Herceg Bosne. Doviđenja, poštovani gledatelji.